Mi u nazivu prve hrvatske nogometne lige imamo jednu kladionicu. Tako je. Dakle, to je točno to. To je kao da nekom koji ima rak date aspirin i kažete evo to će ti pomoći, ili ono imate višestruki prijelom noge i daju vam flaster. To je ovo. Dakle, to ne rješava, nažalost, to su, mislim, ispadaju. Ja znam da će od toga čak biti i štete po medije, zato što su oni najviše oštećeni time da više neće imati ta sponzorstva. Što bi vrijedilo kada bi stvarno znali da radimo u javnom zdravlju, da radimo za to da zaštitimo djecu. Ali mi njih ovime ne štitimo. Ako sa TikToka ga svatko može i dalje pozvati u kladionicu, ako je kladomat u bircu kraj njegove škole, ako je na putu do škole 18 kladionica, kako smo mi zaštitili djecu? Fakat nismo. Dakle, ovo nije dobar prijedlog, on je preblag i on i dalje pušta da se ta epidemija koja ponavlja, ponajviše zahvaća, dakle, stvarno 12% srednjoškolaca. To su maloljetnici koji ne da su kockali, nego pokazuju simptome. Svakoj odgovornoj vlasti to bi bilo crveno svjetlo da se mora ići u radikalnu regulaciju. Ovo to nije.